Poštovani, prije svega dozvolite mi da se zahvalim kolegici Selak Raspudić u ime i ostalim kolegicama i kolegama iz oporbenih klubova koji su zapravo, nažalost, pribjegli jednoj nužnoj mjeri. Neshvatljivo je da je to jedina pravna mogućnost da ostvarimo elementarno, notorno, ustavno pravo saborskih zastupnica i zastupnika da predlažemo izmjene i dopune zakona, u ovom slučaju poslovnika. Nevjerojatna je činjenica i lakoća kojom naša vladajuća većina, kako u sjednici, plenarnoj sjednici Sabora, a posebno na sjednici Odbora za Ustav, Poslovnik i pravni sustav, odbija prijedloge, argumentirane prijedloge oporbe i na taj način, nevjerojatnom lakoćom, direktno krši odredbe Ustava Republike Hrvatske od članka 1., članka 3., članka 5. i članka 85. kako je to ovdje argumentirano, ali još žalosnije od svega toga je da mi, saborski zastupnici, zastupnice i hrvatska javnost očekuje da ustavnopravne probleme rješavamo u okviru Hrvatskog sabora, parlamenta, gdje je baš Odbor za Ustav, Poslovnik, pravni sustav to tijelo koje treba biti praktično stručnom smislu, pravnom, ustavno-pravnom, najpozvanije, najopremljenije da ovakve prijepore, bez obzira na saborsku većinu, rješava u korist ustavno-pravnih argumenata. Međutim, vidite, mi smo sad dovedeni zbog volje političke većine u priliku i potrebu da se obraćamo Ustavnom sudu Republike Hrvatske, praktično da tužimo tijelo i vladajuću većinu u Ustavnom sudu da donese pravorijek u našu korist. Mene malo začuđuje da akademska pravna zajednica, naši bardovi doktrine ustavno-pravne znanosti ne reagiraju na to i apsolutno sam uvjeren da će Ustavni sud donijeti odluku u korist ovog našeg zahtjeva. U svakom slučaju, još jednom napominjem, nikad se nije događalo, koliko pratimo unazad, u tako kratkom vremenu tako mnogo kršenja ustavnosti. Nedavni je bio baš, apsolutno sam uvjeren u to, protuustavno izglasavanje donošenja odluke o izmjeni zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira.